Zanimljiv zimski program pod nazivom Advent u Excelsioru započeo je paljenjem blagdanske rasvjete te koncertom Jelene Radan i grupe Meritas s pratećim bendom. Gledateljima Dubrovačke televizije, sretan Božić, zdravlja naravno, to je nekako najvažnije i blagodati koje moram vam reći imate možda malo i pregršt, ali neka je i svako dobro i sretna. U novoj godini. Da, zadovoljstvo, zdravlje si rekla. I slušajte dobru glazbu naravno. Onu koju vi volite zapravo. I sretna nova godina. Eto. Na Adventu u Excelsioru građani imaju priliku uživati u koncertima. Sljedeći utorak nastupaju Robert Mareković i Swingersi, a zatim Zdenka Kovačiček i Greenhouse Blues Band. Građani Dubrovnika očekuje i doček nove godine uz svjetski poznatog DJ-a Shapeshifters. S obzirom da je zima u Dubrovniku tako zaživjela i da imamo razloga slaviti sve one mjesece što smo uspješno radili, mislimo da kruna svega treba biti ta zima koja je namijenjena prvenstveno nama, građanima Dubrovnika. A evo kako se ozračje u Excelsioru svidjelo posjetiteljima. Pa evo, osobno nikad nisam bio na ovakvim vrstama eventova, ali čini mi se dosta zanimljivo, evo vidim, jako je popunjeno, dosta je ljudi, atmosfera je jako dobra, ovako vrlo božićna, vrlo prigodna, glazba je odlična, ponuda hrane i pića je također jako dobra, sve najbolje. Program Advent u Excelsioru završava 6. siječnja.